Točno ti sam još. Ja se čekao do sada. Do pol 9, evo zato tu stoji nešto bila mašina. Evo na dinu. O, Štefa, gdje si ti? Ovdje stoji i svima ovdje. Pola 9, može. Cimare do pol 9. Do pola 9 stoji. Aha, pa su te stopone. Ovdje ćemo se slika, da. To ćemo poslati. Idemo, iću i ja, pa nećemo dobro. I onda vidno da van. Kaj to? Slikaš i se. To je pravi. Kroz medu. Medvedica Brundo.
napravlja kuću sam. Jer više sigurno ovdje ne budemo ići. Ovo ćemo snimiti, samo snimajte. Mješak. Što mu ne mora prije smetni. Nema da slika, tikate slike, nećemo vidjeti. Pa još će to biti negdje te slike ili kako kad mi slikamo, ha? Iću u novinama. Novinama ili će biti onda da vidimo. Tam se podberla. I Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Dobrodošli, dragi vjernici, dragi hodočasnici iz Duge Teresije, drago. Evo, drago mi je da vas mogu pozdraviti ovdje u svetištu, našem ličkom, našem velebitskom, Majke Bože od Krasna. Nalazite se u istinu u jednom drevnom svetištu, na godinu slavimo 800 godina postojanja ovoga svetišta, odnosno kako se ovdje ljudi okupljaju, izazivaju zagovorno nebeske majke, da im pomogne u njihovim mukama, u njihovim nevoljama i da ih Božji blagoslov prati. Evo tako ćemo i mi sada imati ovu svetu misu za sve vas, hodočasnike. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Dakle, na početku svete mise sam rekao da je ovo drevno svetište. Uistinu, 800 godina na godinu bi obilježili postojanja ovoga svetišta. Dakle, 1219. godine seže ta legenda u tu godinu, kada su na ovim obroncima pastiri na panju koji se nalazio gdje ovaj oltar ugledali prekrasni cvijet koji ih je primamio svojom ljepotom i kad su ga pogledali izbližega, u njemu su vidjeli Gospi lik. Svijeta nestalo iz te crkvice i našli su ga ponovo ovdje na istom panju i tako se to nekoliko puta ponavljalo, pa su oni shvatili poruku: ovdje Gospa želi da joj napravimo kapelicu. Oh
Koji škriki? Ovo je beli. Ja za ostaće bez... Sebi tu